Pa zapinjalo je, a mislim gdje je zapinjalo, na pitanju novaca, ali i na pitanju volje. To moram reći. Volje koju trenutno vodstvo Saveza ima, za razliku od vodstva prethodnog, kojeg, ajmo biti potpuno iskreni, nije toliko bila ni briga za HNL. Ozbiljno. A barem čelnog čovjeka. Okay. E, znači, Šukeru je puno važnije bilo sve ono što je bilo vani, i radi putovanja, i radi svega toga, a nije baš shvaćao da dolazak na svjetsko i evropsko prvenstvo je zapravo posljedica onoga što se događa u HNL-u, odgoja igrača i tako dalje i tako dalje, jer mi jesmo jedna od onih reprezentacija koji imaju uvijek malo dodatka ovih naših gastarbajtera, i to je lijep, u redu, nekad više, nekad manje, ok, evo sad imamo možda i mogućnost da bude opet tako, više, da. S par nekih imena, gdje recimo Pletiko se radi dosta dobar posao uz pomoć... Ali uvijek je kamen temeljac HNL. HNL, mislim, nema šta. I u pravilu, kad je taj postotak bio veći, izlazaka dobrih igrača i ulazak u reprezentaciju, onda je i rezultat bio pravi, ali Fido, si dobro, ali... Ne, i on malo se uznemirio ovo, da. Ali da se vratim. Znači, ok, novac. Naravno da je novac uvijek sporan i novaca nikad dosta, ali i nekakva volja i želja da se to napravi je isto u konačnici bila jako, jako važna. Mi smo imali ideju, želju, stalno, ali nije bilo mogućnosti. Da je prošla ona prva priča sa onim famoznim ugovorom na 10 godina TV prava i tako dalje, vjerojatno ni nas ne bi bilo u toj priči, ali s obzirom na to na kraju nikad nije bila nekakva realna priča, ona je propala. Kad se pojavila ova nova mogućnost, mi smo reagirali, javno i glasno izrazili svoju želju, uspjeli se dogovoriti sa Savezom, uspjeli se dogovoriti sa tim strateškim partnerom na neki način, jer znamo da je zapravo Hrvatski Telekom otkupio Saveza, a mi od Hrvatskog Telekoma. Negdje smo se našli na njihovim nekim željama, na našim željama, na našim mogućnostima i tako dalje. I evo, u nedjelju, nakon 11 godina, HNL prijenos se vraća na HTV i mi smo svi skupa na neki način sretni i ponosni. Ja znam da ima ljudi koji će reći, morali toga biti više, da se zna. Iako smo rekli, nismo mi čekali do sada zato što smo htjeli biti na godišnjem prvi dio prvenstva. Dapače, mi smo ove godine prvi put nakon dugo vremena krenuli sa stadionom i sa analizom i nogometom i sudačkom od prvog kola. Uh-huh. Znači, nije bilo godišnjega, bilo je jako puno drugih stvari. Nego jednostavno, s obzirom da je Telekom pokrenuo svoju televiziju i da je želio da ona ima jaki ulaz, jednostavno, podavanike smo zamoljeni da nas nema u prvom dijelu prvenstva, da je prvih 9 kola njihovih. Mi sada se uključujemo i od ove nedjelje do kraja prvenstva, svaka nedjelja u 15 sati mi imamo HNL. Znači, termin je fiksan? Termin je fiksan. Naravno da postoji mogućnost njegovog micanja gore-dolje, jer imate par stadiona u Hrvatskoj gdje zimi, ukoliko je loše vrijeme, i postoji mogućnost magle, čak i Liga ima mogućnost reagirati pa maknuti utakmicu na 1 sat. Naravno, kad dođu oni topli mjeseci, ukoliko budu nekakvi toplinski ekstremi, da ćemo se i mi prilagođavati i tako dalje, ali plan je utakmica u 15, koliko je to moguće. Dobro. I emisija na večer 21 sat i još koja minuta nakon 21 sat. Znači, nismo umjesto više, stadiona ili dodatno? Ne umjesto stadiona, stadion zapravo ostaje kao takav, samo nije u ponedjeljak, nego je u nedjelju. To mislim, stadion se prebacuje na nedjelju. U nedjelju, tako. Ok, i hoće onda biti više fokusiran na HNL ili će biti slično? Mi smo zadnje dvije godine praktično fokusirani isključivo na HNL. Prije je bila kombinacija sa stranim ligama, ali u konačnici otkup svih tih liga i dogovor je postao prezahtjevan i preskup. A i shvatili smo da u konačnici ljude najviše zanima domaća liga, dobrim dijelom i analiza suđenja, i to je taj neki paket na kojeg smo se odlučili, kojeg ćemo i dalje voziti. Ok, pa to mi ima smisla. Možda bi mi imalo smisla imati nešto prije utakmice. Ne, to ćemo imati, apsolutno. Kad se otvori i programska mogućnost i kad je derbi, dvoboj, jasno da mi idemo i malo opširnije. 5. listopada, jer sad ide stanka, pa onda radimo Rijeka, Hajduk, to će sigurno biti. Wow. To će sigurno biti opširnije. Ovaj vikend smo malo to odlučili iskombinirati u nedjelju sa košarkom, ili ide završnica Eurobasketa, pa je nekakav plan
HNL, Rijeka Šibenik, utakmica za treće mjesto Eurobasket, pa je emisija, pa je finale Eurobasketa, ali se taman po satnicama sve poklapalo. Tako da evo, ljudi mogu od 3 do 10 i pol sjesti. Neće biti neko vrijeme koliko čujem. Dosta dobar program, moram priznat. Pa evo.